Jedan tjedan se ovdje održava tjedan kineske kulture u suradnji sa Konfucijevim institutom iz Zagreba. U sklopu tjedna kulture ovdje u klubu od ponedjeljka 2. rujna počelo se znači zbivati edukativni zabavni program za skupine od osnovnoškolaca, srednjoškolaca i odrasle ljude. Ovdje trenutno se održava danas u petak tečaj kaligrafije, a od ponedjeljka smo mogli to jest naše interesne skupine mogle su sudjelovati u tečaju kineskog jezika, u tečaju izrazivanja, znači u tehnici izrazivanja papira, odnosno papercutu. Također smo imali kreativne radionice gdje smo sa najmlađim uzrastom izrazivali nekakve zmajeve, radili šeširiće kineske i slično. Je li bio dobar odaziv? Da li su riječni zainteresirani za kinesku kulturu? Pa jesu, posebice smo se iznenadili pred dva dana, znači u srijedu, kad smo imali jako velik odaziv i kad se čak trajanje ove radionice koja trebala završiti u 21.15 sat produžilo na nekih 22 sata, znači puni jedan školski sat smo produžili zato što je stvarno, svi su bili oduševljeni, naši volonteri Kinezi koji ovdje su zapravo su organizaciji zapravo naši profesori, oni su bili stvarno privukli naše Riječane za ovaj program. Trenutno smo mi ovo sad zamislili samo kao jednu prezentaciju, ali ukoliko bude odaziv, znači ukoliko vidimo da će nam odaziv biti dobar, to jest već možemo pretpostaviti da smo dosta ljudi privukli, onda ćemo promišljati o tome da u narednim godinama nešto i organiziramo, pa da to traje nekih 3 ili više mjeseca. Tako, kaligrafija je znači umijeće pisanja i datira znači mnogo godina unatrag. Jedan od profesora uči ovo umijeće, odnosno ovu umjetnost već 10 godina, iako ima samo 20 godina. Znači tamo je tradicija da već od malena djeca, odnosno najčešće su to muške osobe, kreću u jednu takvu edukaciju. I s obzirom na to, na jednom papiru, znači na posebnom papiru i s posebnim kistom se to nije slikanje, to je zapravo pisanje njihovih tradicionalnih kineskih simbola. Koristi se naravno tinta, crna, posebne su tehnike, posebno se drži taj kist u ruci, taj kist treba biti pod kutem od 90 stupnjeva, ne smije se znači trzati ruka, treba biti, znači to je jedan dugotrajan proces koji se očekuje od malih Kineza da usavrše kako bi bili pravi kaligrafisti. I evo za kraj, znači program je započeo u ponedjeljak predavanjem o kineskoj kulturi, tradiciji, jeziku, običajima i tako dalje, a završava sutra u subotu, no nakon toga svi zainteresirani građani moći će razgledati u prostoru kluba, odnosno u galeriji kluba naše radove koje smo mi izrađivali, znači nekakav kineski zmaj kojeg smo radili, zmiju, kineske šeširiće, lampione i slično. Pa vas pozivamo da dođete i posjetite naš klub da vidite o čemu smo mi tu razgovarali i što smo sve stvarali.